close till I get up. Time is barely on our side. Pitanje koje se postavlja u Hrvatskoj, a tiče se hrvatskog grba, počinje li on bijelom ili crvenom kockicom, često je predmet nesuglasica među Jugoslavenima i četnicima, jer oni sebe smatraju antifašistima. Nakon više od 70 godina od kraja fašizma i nacizma, čini se da i danas u Hrvatskoj prepoznaju samo tu poveznicu s fašizmom. Ako postoje antifašisti, onda Hrvati navodno moraju biti fašisti, a takvu etiketu im nameću neobrazovani hrvatski komunisti i dogmatski četnici, koji i dalje žive na grbači hrvatskog naroda. Zašto nije reagirao gospodin Plenković na rast četništva u Hrvatskoj? Kao predsjednik vlade, trebao je. Oni žele da hrvatski grb počne crvenom kockicom, jer crvena boja za njih simbolizira komunizam, dok bijela kockica, prema njihovom mišljenju, označava ustaše i fašizam. Oni smatraju da grb sa bijelom bojom ne samo da simbolizira fašizam, nego da je to grb ustaškog režima. Međutim, vjerojatno nikada nisu vidjeli grb na krovu crkve Svetog Marka u Zagrebu, ili su možda jednostavno slijepi. Je li taj grb stariji od nezavisne države Hrvatske? Svaka osoba s barem osnovnim obrazovanjem zna da je fašizam bio talijanski pokret protiv kojeg se borila većina dalmatinskih i istarskih partizana mnogo prije Drugog svjetskog rata. Međutim, jugoslavenski antifašisti u Hrvatskoj to očito ne znaju. O hrvatskom grbu ne znaju gotovo ništa, a opet ga stalno nazivaju simbolom fašizma. Nijemci, koji su bili izvorni nacisti, nikad nisu imali zabranu na svoj jezik, iako je Hitler bio i nacist i diktator. Tito je, kao komunistički nacist, izvršio genocid nad hrvatskim narodom, dok mnogi njegovi sljedbenici još uvijek slave njega i zahtijevaju očuvanje njegovih trgova i avenija. Pravi humanisti, koji nisu bili ni potreseni, ni prosvjetljeni Titovim zločinima, ne reagiraju. Tito je, nakon rata, želio proširiti Jugoslaviju i stvoriti veliku Srbiju, a činjenica da mnogi i danas vjeruju da je Tito bio Hrvat, unatoč njegovim komunističkim lažima, samo je još jedan dokaz dogmatskog razmišljanja. Zašto Hrvati ne mogu isticati svoje povijesne simbole i pozdrave koji su duboko ukorijenjeni u hrvatskoj tradiciji, iako su ih koristili i u NDH? Zašto i u Hrvatskoj Srbi mogu koristiti četničko znakovlje, dok Pupovac tvrdi da to nije zabranjeno zakonom? Tu dolazimo do dva glavna razloga. Prvi je neznanje i ignorancija, jer mnogi Titovi sljedbenici ne razumiju princip demokracije, u kojoj ništa ne bi trebalo biti zabranjeno, a oni bi zabranili sve što ima veze s hrvatskom poviješću i identitetom. Drugi razlog je njihova dogmatska obuka koja je poricala hrvatsku povijest i kojoj su dominirali srpski mitovi i laži. Time su oni zapravo preuzeli povijest Hrvatske i pretvorili je u svoju. Također, hrvatski jezik je nametnut kao komunistički i četnički, dok je pravom hrvatskom jeziku zabranjen status, što je rezultiralo gubitkom identiteta. Ako su zabranili grb i povijesne hrvatske pokliče, nije li to samo nastavak politike koja je izbrisala svu hrvatsku baštinu? Na kraju, uz sve to, komunistički režim je zasnovan na negiranju povijesti, što je uključivalo i poticanje srpske hegemonije. Srbi su na kraju čak falsificirali Baščansku ploču, pokušavajući je prisvojiti kao vlastitu baštinu, jer im je povijest uvijek služila kao alat za dominaciju. Hrvatski povijesni grb s prvim bijelim poljem zaslužuje status službenog grba Republike Hrvatske. On se koristio od 14. stoljeća pa sve do 1918. godine, dok je promjena rasporeda polja došla tek u Jugoslaviji. Na kraju, povijest nas uči da bi pravi hrvatski grb trebao imati početnu bijelu kockicu, jer ona ima povijesnu legitimnost. Iako su hrvatski sudovi jasni u svojim presudama da je pozdrav "Za dom spremni" stari hrvatski pozdrav, u Hrvatskoj i dalje postoje snage koje nepravedno pokušavaju pridodati negativnu konotaciju ovom povijesnom izrazu. No, što su generacije prije Drugog svjetskog rata zaista mislile kad su uzvikivale ovaj pozdrav? Što je on značio Nikoli knezu Zrinskom, a što Josipu banu Jelačiću?
Kao i mnogi drugi, od malena su me učili kako je pozdrav "Za dom spremni" fašistički, no nisam nikada mogao razumjeti zašto bi taj pozdrav, koji je poziv na obranu vlastitog doma, bio negativan. Svi su me učili da je bio uobičajen samo među ustašama i kada sam ga čuo, smatrano je da pozivam zla koja su činili ti isti. No, u svojim razmišljanjima shvatio sam da se iza tih riječi krije poziv na obranu, na čuvanje onoga što nam pripada, svog doma. No, zašto bi to bilo zlo? Može li biti da postoji namjera reći Hrvatima kako nemaju pravo braniti svoj dom? Kroz povijest, Hrvati su uvijek shvaćali svoju odgovornost prema domovini ozbiljno. Nakon što su u 7. stoljeću prihvatili kršćanstvo, obećali su papi Agatonu da nikada neće voditi osvajačke ratove, već će se uvijek braniti. Ova misao postala je temelj našeg identiteta, onoga što nas čini onima koji ne žele tuđe, nego samo svoje. Hrvati su vezani uz svoj prostor, a to uključuje i njihov pozdrav "Za dom spremni", koji je, kroz povijest, bio znak borbe za slobodu. Povjesničari se slažu da je ovaj pozdrav, unatoč svojoj kasnijoj uporabi od strane ustaša, bio utemeljen na povijesti Hrvata i njihovom identitetu. Nikola Šubić Zrinski i ban Josip Jelačić koristili su slične pozdrave tijekom borbi za obranu Hrvatske. U njihovom pozivu "Za dom" nije bilo ničeg negativnog, nego je to bio izraz domoljublja i borbe za obitelj, narod i domovinu. Takvi pozdravi bili su motivacija u borbi, poziv na hrabrost i odanost. Danas, međutim, postoji pokušaj da se ovaj pozdrav, koji je bio simbol obrane, pretvori u nešto negativno. No, taj pozdrav nije ustaški izum. On je dio povijesti hrvatskog naroda. Ustaše su ga samo prisvojile, a mi danas trebamo razumjeti njegov izvorni smisao. I kao što su kruh jeli i partizani i ustaše, tako i mi danas možemo prihvatiti pozdrav "Za dom" u njegovom izvorno pozitivnom značenju. Povjesničari također podsjećaju na značaj tog pozdrava u borbi za domovinu kroz povijest. U 16. stoljeću Nikola Šubić Zrinski uzviknuo je "Za dom sad u boj", a kasnije ban Josip Jelačić koristio je sličan pozdrav kako bi motivirao svoju vojsku. To je pozdrav koji upućuje na obvezu obrane domovine, a ne na napadanje drugih. Zakonodavno gledajući, "Za dom spremni" nije zabranjen jer je priznat kao povijesni hrvatski pozdrav. Iako mediji i obrazovni sustavi pokušavaju stvoriti negativnu percepciju oko njega, on je i dalje utemeljen u hrvatskoj povijesti kao izraz borbe za domovinu. Stoga, sljedeći put kad čujete ovaj pozdrav, s ponosom odgovorite "spremni", swing, jer to znači da razumijete duboko ukorijenjenu tradiciju koja nas povezuje s našim precima, kao i s našom borbom za domovinu. Taj pozdrav je oduvijek bio znak odanosti, hrabrosti i zaštite svega što je naše.